Pozdrav dragi pitaši. Naša današnja tema je tema iz književnosti opet. Ovaj tjedan se dosta vraćamo na književnost. Pa vas usput podsjećam da imate dvije zadaće koje morate predati. Jučer su nam Teamsi malo štekali, štekali pod navodnicima, kako bi to rekli. Dakle, nisu baš radili u punoj snazi, u punoj funkcionalnosti. Tako da ću vam produžiti vrijeme za pisanje zadaće iz tekstova. Sve što trebam znati naučio sam u vrtiću i misli zeleno do danas na večer. Dakle, probajte to do danas na večer u bilježnicu za predmete napisati. I naravno dobit ćete neke zadatke i uz današnju temu. A naša današnja tema je haiku. Pa možete uzeti svoju knjigu, svoj udžbenik Hrvatski bez granica 5 na stranici 104. A za današnji rad još će vam trebati tablet koji imate kod sebe i bilježnica, jer ćemo napisati nešto i u bilježnicu, dakle, kao bilješke. Na stranici 104. dakle, imamo neke haiku pjesme, koje su dosta različite od svih vrsta pjesama koje smo do sad imali priliku upoznati. Haiku inače dolazi iz Japana. To je tradicionalna japanska pjesma koja ima neka svoja obilježja. Mi ćemo ih danas otkriti, a prije nego što krenemo na otkrivanje obilježja, naprosto ćemo pročitati, poslušati haiku pjesme i onda ćemo ih malo proanalizirati. Uzmite svakako slušalice ako ih imate, pa ćemo čuti malo te haiku pjesme od nekoliko autora. Imamo dakle japanske autore Basho, Buson i Isa i imamo hrvatske autore Vladimir Devide i Dubravko Ivančan. Haiku. Uz gorsku stazu nameću se dražesno te ljubičice. Bašo. Kad pirne vjetrić, leptirić se premješta na stablu vrbe. Bašo. Proljetna kiša ovlažila školjčice na malom žalu. Buson. Planinska ruža, pada li latica na šum vodopada? Isa. Grm jorgovana, čavrljanje vrabaca zaključuje dan. Vladimir Devide. Bijele cipelice i crvena lopta u zelenom proljeću. Dubravko Ivančan. Eto, vidimo da su to vrlo jednostavne pjesme, vrlo su kratke i možda bi bilo dobro da sad probate vi te pjesme pročitati na glas, dakle ne sad da slušate nekog da čita, nego da vi sami to pokušate pročitati, s time da kod svake pjesme uz to glasno čitanje pokušajte napraviti malo veću pauzu između pjesama i za svaku pjesmu upotrijebite malo mašte, pokušajte zamisliti pjesničke slike, dakle pokušajte zamisliti ono o čemu čitate u stihovima, to si probajte malo oživjeti i vidom i sluhom i njuhom i zapravo svim osjetilima kojima možete. I kad to napravite, sad ćete stisnuti pauzu, nastavit ćemo dalje. Vjerojatno ste primijetili da su sve pjesme koje ste čitali vezane uz prirodu, to jest uz neku malu sličicu iz prirode na koju je pjesnik obratio pažnju. I ta mala sličica iz prirode je i ujedno i vrlo jednostavna,
ali je i vrlo lijepa. I možda neki detalj na koji prije nismo obratili pažnju. U japanskoj kulturi suživot s prirodom je od velike važnosti. Ne znam koliko ste proučavali japansku kulturu, koliko ste se interesirali o Japanu, ali ja vas potičem da malo proguglate, da malo na internetu pretražite neke podatke o Japanu. Japan je zemlja koja je po kulturi vrlo, vrlo različita od nas. Mnoge stvari možda koje postoje u japanskoj kulturi nama nisu baš previše jasne. Međutim, ono u što sam potpuno siguran da je njihov odnos prema prirodi i prema ljepoti prirode nekako puno dublji nego kod nas Europljana. Mislim da je taj dio japanske kulture itekako zanimljivo istraživati i taj dio japanske kulture svakako se vidi i kroz haiku pjesmu. Ne samo kroz haiku pjesmu, nego recimo kroz njihovu arhitekturu, dakle način na koji su složene japanske kuće, način na koji je uređeno dvorište oko japanske kuće, pokazuje jedan potpuno drukčiji odnos prema prirodi kod Japanaca nego kod nas Europljana. Oni baš jako, jako cijene tu ljepotu prirode, dive se prirodi. Pa i kroz književnost. Vaš zadatak, dakle prvi vaš zadatak danas je opet u bilježnicu za predmete na Teamsima, tamo gdje predajete zadaće koje vam ja pregledavam koje ću i ocijeniti. Da? Opet da otvorite novu stranicu, stavite naslov haiku i odgovorite na ova pet, no, na, na ovih četiri pitanja. Na ova četiri pitanja, ispričavam se, izrazumijem što čitam. Tu nećete sigurno imati nikakve poteškoće, dakle to prvo napravite, možete stisnuti pauzu, pa onda kad odgovorite na pitanja izrazumijem što čitam, možemo rješavati dalje. A to je učim i prepoznajem knjižene pojmove. Dakle, mi moramo u bilježnicu ovu papirnatu svakako danas zapisati neke bilješke. Tako da uzmite i papirnatu bilježnicu, stavite naslov haiku, pa ćemo definirati što je to haiku pjesma. Već smo vidjeli da je to kratka pjesma, očito je lirska zbog toga što je kratka, epska nije jer epska pjesma se veže uz događaj i uz pripovjedanje, a ove kratke pjesme sigurno ne možemo ispripovjedati. Ona je lirska i zbog toga što se temelji na osjećaju. Znači, ne na događaju, ne na naraciji, ne na pripovjedanju, nego na osjećaju. I taj osjećaj je usko i duboko vezan uz odnos prema prirodi. Definicija haiku pjesme koju ćemo zapisati će biti sljedeća. Piše nam u našem udžbeniku, haiku je kratka lirska pjesma koja se sastoji od triju stihova, odnosno 17 slogova. Ovo ovdje 17 slogova, to je teorija. Dakle, to moramo odmah raščistiti. Haiku pjesme, ako se jako strogo gledaju, one mogu sadržavati 17 slogova. Prvi i treći stih imaju po 5 slogova, drugi stih 7 slogova. Znači, to je 5 plus 5 je 10, plus 7 je 17. U tom slučaju haiku pjesma ima 17 slogova, međutim, nije uvijek vrlo tako strogo pravilo u haiku u stvaralaštvu da baš svaka pjesma mora imati 5-7-5 slogova po stihovima. Može imati blizu 5-7-5 slogova. Ali uglavnom su primjeri koje mi imamo ove haiku pjesme takvi, to ćemo kasnije i pokazati. Tako da
Eto, za definiciju napišite svakako haiku je kratka lirska pjesma koja se sastoji od triju stihova, odnosno 17 slogova. Prvi i treći stih imaju po 5 slogova, a drugi stih 7 slogova. U drugu natuknicu napišite da haiku potječe iz Japana. U treću natuknicu napišite motivi su najčešće pejzažni, no motiv haikua može biti svaka pojedinost koja nas okružuje. Još jedna karakteristika haiku pjesme koju ste vjerojatno i primijetili, a to je da haiku nema naslova. Dakle, za haiku pjesme, pošto su tako kratke, ne pišu se naslovi i ono što je dosta važno, stihovi se ne rimuju, dakle, ne namješta se rima na kraju stiha, ona zapravo u haiku pjesmi smeta. Možda da samo još naglasim ovo ovdje, motivi su najčešće pejzažni. Sjetite se što je pejzaž. Mi smo ga definirali. Dakle, pejzaž, riječ koja dolazi iz francuskog jezika, koja znači, ako se sjećate, krajolik. Ne? To nije bilo kakav krajolik. Pejzaž nije bilo koji krajolik. To je zapravo umjetnički oblikovan krajolik. Za pejzaž ćemo reći da je to ljudska tvorevina, znači nešto što je čovjek stvorio u obliku pjesme, u obliku slike, u obliku fotografije. I ta ljudska tvorevina je umjetnička tvorevina. Dakle, pejzaž je umjetničko djelo koje prikazuje neki krajolik ili neku prirodu. Tako su isto haiku pjesme, najčešće pejzažne pjesme. Drugi zadatak nam je ovdje u svakoj pjesmi prebroji slogove u stihovima, to molim vas napravite, znamo kako se broje slogovi, evo ja ću pokazati na jednoj pjesmi, ovoj prvoj, uz, gor, sku, sta, zu, znači 5 slogova, na, me, ču, se, dra, že, sno, 7 slogova, te, lju, bi, či, ce, 5 slogova. Za svaku pjesmu molim da izbrojite slogove i provjerite jesu li se svi autori držali onog pravila 5-7-5. Ako ne, onda si upišete u svoju bilježnicu koji autor je prekršio to pravilo. Još jedna važna stvar za haiku. Svaki haiku jedna pjesnička slika. Dakle, uvijek samo jedna pjesnička slika je u haiku pjesmi. Nisu dvije, nisu tri, jer niti ne stanu. Dakle, moraš se sjetiti nečeg iz prirode ili vidjeti nešto u prirodi, neku sliku dozvati u sjećanje ili biti u prirodi, pa onda napisati ili izreći haiku. I one su najčešće izrečene osjetilom vida ili doživljene osjetilom sluha. Vaš zadatak koji ćete napisati ne u bilježnicu u ovu vašu papirnatu, nego to će biti još jedan zadatak dodatni za bilježnicu za predmete, dakle u Teamsima. Vaš zadatak će biti napisati haiku pjesmu. I to na način da si otvorite, znači otvorite si e-sferu, dakle morate si očitati ovdje ovaj znak. Znate kako to treba, znači čitate si taj znak i onda u e-sferi otvorite umjetnost riječi i dolje na dnu imate 4 fotografije, 4 lijepe fotografije od kojih ćete odabrati jednu koju god želite i na temelju nje napišite haiku pjesmu. Naravno, ne morate napisati samo jednu pjesmu, vi možete napisati koliko god hoćete. Ja sam čak uvjeren da ćete pisati više haiku pjesama, jer će, kad vidite kako je zapravo to zabavno raditi, kako je to privlačno, pisati tako jednostavnu pjesničku formu, sigurno ćete napisati više pjesama. Možete ih napisati u svoju bilježnicu, pa onda možda odabrati. Dakle, prvo napišite ovu, u ovu bilježnicu
vašu papirnatu, pa onda odaberite onu najbolju za koju smatrate da vam je najbolje ispala, nju odaberite pa stavite u bilježnicu za predmete, da ja isto tako uživam u vašoj umjetnosti. Pozdrav do sutra!